Danas nam je veliki povijesni istorijski dan. 50 godina jubileja utemeljenja Roma, gdje smo dobili svoja prava u Londonu 1971. godine. Prava na našu zastavu, na naš simbol jednakosti i ravnopravnosti kako u Hrvatskoj, tako u cijelom svijetu. Evo, već bezbroj puta smo bili na obilježavanjima godišnjice Roma, a ova je posebna obljetnica, 50 godina od kada su priznati, jel tako, na kongresu u Londonu, i posebno se radujemo da smo se okupili u ovakvom broju. Naravno da bi ovdje broj bio puno veći, da su epidemiološki uvjeti drugačiji, ali nije se zaboravilo na ovu godišnjicu i svaku godinu kada dolazimo, došli smo i ovu godinu u ime Hrvatskog nogometnog saveza kao pokrovitelja i veselimo se ovom susretu i ovoj nogometnoj utakmici i ovom danu i želimo svim Romima u svijetu, a pogotovo našima, zahvaliti na borbi protiv rasizma, protiv nasilja, protiv siromaštva. I nadamo se da ćemo i sljedećih godina isto tako pomagati ovakove susrete i biti uz njih i biti im podrška. Danas smo se ovdje okupili na poziv udruge Svjetska organizacija Roma, predsjednika gospodina Totija Dedića, kako bismo zapravo zajednički obilježili njihov dan, Svjetski dan Roma, koji je zapravo jedan podsjetnik na 50 godina koliko je prošlo od okupljanja Roma na kongresu u Londonu, kada su odredili i prihvatili svoju zastavu, svoj jezik i svoju himnu. Drago mi je što smo danas ovdje zajedno. Grad Zagreb sa romskom zajednicom mnogo surađuje, mnogo ulaže u financiranje i suradnju na njihovim programima, aktivnostima, kako u području sporta, kulture, zdravstva i tako dalje. I ono što se možda može posebno istaknuti kada govorimo o Romima, ono što grad posebno ulaže, a to je stipendiranje učenika i studenata, a što je već 9. generaciju, što je važno spomenuti jer znamo da je obrazovanje zapravo nešto što je budućnost, a pogotovo za romsku zajednicu koja je realno još uvijek marginalizirana. Ja jedino što još mogu reći da im čestitam ovaj njihov dan i da će u gradu Zagrebu i dalje imati partnera u toj zajedničkoj borbi za njihov boljitak, a naravno i za očuvanje njihovog integriteta i njihovog zapravo identiteta kulturnog u svakom pogledu. Zadovoljstvo mi je biti danas ovdje prisutan, pozdraviti sve koji su došli obilježiti 50 godina Roma. Posebno mi je drago što mogu prenijeti pozdrave i lijepe želje od naše ministrice doktorice Nikoline Brnjac, našeg državnog tajnika gospodina Tomislava Družaka, kao i svih nas iz Uprave za sport koji smo i proteklim godinama, ali i ovom prigodom iskazali podršku organizaciji Roma u Republici Hrvatskoj, njihovom integriranju, a nadam se da ćemo u buduće kroz sport kao najbolji instrument zbližavanja, fair playa, integracije i izbjegavanja nejednakosti omogućiti bolju integraciju i naravno prosperitet Roma u Republici Hrvatskoj. Ja sam Nikola Lipovac, novinar Jutarnjeg lista i izbornik reprezentacije sportskih novinara. Iznimno nam je drago da možemo uveličati zlatni jubilej Svjetske organizacije Roma. Puno puta smo već igrali protiv Totijeve hrvatske reprezentacije Roma i drago mi je da ćemo danas igrati u jednoj kombiniranoj reprezentaciji jer nema nas dovoljno, nažalost, ova pandemija je pokosila i naše redove. Ipak smo mi novinari da tako kažem, na prvoj liniji fronte ukazivanja na diskriminaciju i rasizam u nogometu, što se potvrđuje iz mjeseca u mjesec i puno puta smo stvari istaknuli, od toga je nešto izašlo na bolje i nastavljamo se boriti na način koji možemo, a možemo puno, pogotovo u današnje vrijeme kad su mediji digitalni i odmah sve obiđe cijeli svijet, jer važna je ta senzibilizacija da nema diskriminacije na toj osnovi, a to se posebno što je i Toti rekao vidi na primjeru u Hrvatskoj gdje stvarno
što se nogometa tiče i sporta, Romi imaju podršku, imaju suradnju, integriraju se u društvo, ima ih u našim klubovima i u prvoj ligi i u drugim ligama. I nadamo se da će pogotovo zbog ovih kampova što to isto neumorno organizira, kampove za djevojčice i dječake, što je sjajno, da ćemo imati možda i baš hrvatskog reprezentativca romske nacionalnosti u sljedećih 10 godina. Evo, danas smo se okupili da obilježimo 50 godina Svjetskog dana Roma, koji je znači jedan veliki jubilej za romsku populaciju kako u Hrvatskoj, tako i širom svijeta. Nažalost, ova epidemiološka situacija je takva kakva je, pa smo uz znači, maksimalne uvjete, koliko nam je stožer dozvolio, da se okupimo i obilježimo ovu današnju manifestaciju. Zahvalio se svima koji se odazvali ovoj današnjoj manifestaciji, zahvalio se svima sponzorima ove manifestacije, Hrvatskom nogometnom savezu, Hrvatskom olimpijskom odboru, gradu Zagrebu, znači svima koji su dali podršku da se ova manifestacija simbolično održi danas. Nadamo se da će uskoro proći ovo, pa ćemo sljedeće godine obilježiti to kako treba u zamjenu za ovu godinu. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo. Niz ovakvih turnira pokazuje opravdanost puta i metodološkog puta, jer te akcije idu od najmlađih prema starim uzrastima. One su svuda dobro posjećenje u različitim gradovima, u različitim dijelovima Hrvatske, što također pokazuje jednu ne samo tendenciju, nego opravdanost ovakvih zajedničkih akcija. Mi ćemo u zajednici sa našim Romima, kojima posebno čestitamo zajednički kao predstavnici Hrvatskog nogometnog saveza, u ime Hrvatskog nogometnog saveza, predsjednika Davora Šukera, izvršnog direktora Manja Kustića i svi ostali članova. Ovim putem velike pozdrave šaljemo Zlatku Matešu. On je divan, plemenit čovjek koji voli Rome i koji voli sve narode i narodnosti u Hrvatskoj državi i zato je na takvom velikom položaju. Ja se zahvaljujem mojim sunarodnjacima, Romima koji su nam danas uveličali ovaj dan iz Slavonskog Broda, iz Čakovačke županije. Nogometni klub NK Parak po prvi put s nama ovdje radi i ovu veliku manifestaciju i veliku poruku koji su došli dati svoj suport. Ujedno pozdravljam i mog jednog velikog ambasadora iz Pule, Eka Bajramija, koji je donio jednu veliku medalju za Hrvatsku u boksu, a živi u Puli i bavi se boksom. Radi na socijalizaciji i edukaciji, bori se protiv rasizma, protiv mržnje, protiv svih oblika diskriminacije, protiv svih oblika nasilja. Mi se uvijek ćemo se zalagati i boriti protiv obiteljskog nasilja, da ne bude obiteljskog nasilja među romskoj populaciji. Ovo nas je jako sve potreslo, tako da evo imamo mogućnost kroz vašu televiziju, sportsku televiziju, vašem uredniku, vašim svim uvaženim novinarima se zahvaljujem da ova zajednička poruka nama puno vrijedi, jer bez većinskog naroda, hrvatskog naroda i svi naših uvaženih prijatelja mi ovo danas ne bi uspjeli odraditi.